Poštovani gledatelji, dobrodošli u Govornicu. Kako pomiriti poslovni i obiteljski život? Pitaju se mnoge zaposlene žene. Teško je vjerovati da postoje poslovne sredine koji takvu ravnotežu omogućavaju. Međutim, oznaka Mumforce Company potvrđuje da takvih ima čak i u Hrvatskoj. A potvrdu s tom oznakom nije lako dobiti jer se moraju zadovoljiti zahtjevni kriteriji. Prije svega, fleksibilno radno vrijeme, razvoj i napredovanje bez obzira na spol, te briga o psihofizičkom zdravlju zaposlenika. Što se obuhvaća proces certificiranja Mumforce, te mogu li dobri primjeri postati svakodnevnica u privatnom i državnom sektoru? U večerašnjoj govornici o ovim temama govore Dijana Kobas-Dešković, predsjednica Instituta za istraživanje i edukaciju zaposlena mama. Dobro večer i dobrodošli. I Ines Šarić, direktorica službe za korisnike Vipneta. Dobro večer i vama. Večer. Prije samog razgovora pogledamo tko su prvi nositelji oznake Mumforce Company. Fleksibilnost i potpora ključne su mjere koje zaposlenike čine boljima, produktivnijima, zadovoljnijima. Prva im omogućava prilagodljive uvjete rada i radnog vremena, a druga razumijevanje kada se suoče s privatnim problemima iz kojih je nekad teško izaći. Zar postoje takve organizacije i poslodavci? Certifikat Mumforce Company pomoći će da ih otkrijemo i u Hrvatskoj. Gledajući čak i svoje kolegice koje imaju i djecu, koje daleko stanuju, najvjerojatnije kad smo im pokazivali ovaj projekt, onda im to sve izgledalo kao bajka. Jer ne znamo kad će to biti uvedeno u državne uprave. U zemlji u kojoj dominiraju primjeri loše radne prakse i gdje 383.400 nezaposlenih traži bilo kakvo radno mjesto, ovo doista zvuči nestvarno. Ipak moguće je. Imamo individualni pristup iz razloga što je nekome važan vrtić, da može ostaviti svoje dijete, nekome je važan fitness, nekome usavršavanje, razvoj, a nekome zdravstveni program kojim nudimo. Omogućiti da se i ciljevi kompanije, ali i ciljevi zaposlenika odgovarajuće pronađu i da se nađe pravi omjer između privatnog, obiteljskog i poslovnog života. Znači, to je niz različitih mogućnosti od fleksibilnog radnog odnosa, rada u nepuno radno vrijeme, znači onda postupno uvođenje zaposlenica nakon porodiljskog dopusta u posao i slično. Žene koje su obrazovanije od muškaraca, barem tako pokazuju istraživanja, još muči dilema obitelj ili karijera. Mali je broj organizacija koje nude mogućnost jednakog napredovanja bez obzira na spol. Ja u zadnje 4 godine tako me je trefilo, uglavnom radim 2 posla za jednu plaću i dosta često mi moje kolege i suradnici komentiraju to može samo žena. A žena je osmislila i projekt Mumforce Company na temelju međunarodnih iskustava. U Njemačkoj je Ministarstvo industrije osnovalo tvrtku promotora organizacija koje provode obiteljski osviještenu politiku upravljanja ljudskim potencijalima. A žena koja je osmislila Mumforce Company je Dijana Kobas-Dešković. Kako ste uopće došli na ideju promoviranja ovakve prakse, u stvari poslovne, u Hrvatskoj? Pa prvo, ja sam po struci psiholog, pa se onda već po strukovnoj liniji primarno bavim i temama i zanimaju me teme kvalitete života. Drugo, kad sam se sudarila sa majčinstvom, a to uvijek kažem da se svaka žena koja realizira karijeru prije majčinstva se zapravo sudari sa majčinstvom, sam vidjela koliko je to teško balansirati. I onda iz tih svojih vlastitih cipela i vlastitog iskustva gledanja koliko je teško zadovoljiti majčinsku ulogu koja je sama po sebi vrlo zahtjevna i uz to ostati uspješan. Ja sam pokušavala u 24 sata ugurati dijete, a da se ništa ne promijeni. A već mi je tada to vrijeme bilo puno kao šipak, tako da to je naravno imalo svoje posljedice. Pa sam gledala kakve su prakse u svijetu i proučavajući razna iskustva, primarno sam krenula od američkih, pa onda europskih primjera, sam vidjela da se sa tim područjem u puno zemalja bave na razne načine. Na primjer, u skandinavskim zemljama se aktivno bave sa tim područjem od 20. godina prošlog stoljeća. Znači, 100 godina su ispred nas. U Americi koja je zapravo po pitanju radnih prava žena i balansa u puno nepovoljnijem položaju nego Hrvatska se ipak bave, naravno, bave se, 40 godina se bave s tim i postoje razni instituti, razne istraživanja, razne nagrade se dodjeljuju. I onda sam krenula i gledala kakve su prakse i u Europi. Temeljem svega toga sam zapravo postavila model i kreirala metodologiju koja je sukladna našim potrebama. Evo, gospođo Šarić, vi imate sreću da radite u jednoj takvoj sredini koja doista vodi brigu i o zaposlenicima i o njihovim privatnim i poslovnim željama. Je li moguće pomiriti za ženu u današnje vrijeme poslovno i privatno?
Je, moguće, vjerujem duboko u to i nekakav sam živi primjer toga. To nije jednostavno, to je cijeli kompleks stvari koje moraju biti zadovoljene da biste vi u tome uspjeli. Prvo, što je užasno važno, je vaša želja. Znači, ako vi želite ostvariti se na jednom i drugom planu, to je baza za sve. Onda ide vaš partner, znači osoba s kojom dijelite život, koja mora biti tu uz vas. Znači, morate imati istu viziju. U mom slučaju tu je moja obitelj, gdje ja imam sve moguće baka, did, teta servise i slično, čak i večeras su moji servisi u pogonu. Tako da to je jako, jako važna potpora obitelji. I onda ne smijemo zaboraviti, to je nekakva treća stranica tog trokuta, je poslodavac. Poslodavac koji može biti i treba biti partner u tom da se vi ostvarite na poslu, da ste zadovoljni na poslu. I tek kada je to sve troje zadovoljeno, vi ste u mogućnosti da se u potpunosti ostvarite i u poslu, a i kao majka. Znači, to je jedan balans, nikad nije idealno. Znači, možete biti možda malo bolji i kao majka, možda malo možete više na poslu ostvariti, ali sve u svemu zadovoljni ste, jer ste na dvije strane uspjeli postići ono što ste željeli. Poslodavac je tu užasno važan i to je Vipnet meni omogućio. Doista nestvarno zvuči. I slušajući o primjere i ovakva iskustva u današnje vrijeme kad se ljudi bore za egzistenciju i za bilo kakav oblik posla, je li u stvari čudno govoriti o ovakvim temama? Ili treba govoriti o ovakvim temama? Pa, to je jedno jako dobro pitanje i ja duboko vjerujem da je potrebno govoriti o ovim temama. Mi imamo niz gospodarskih problema i veliku nezaposlenost, ali je s druge strane imamo veliki gubitak talenata i mladi ljudi nam masovno odlaze iz zemlje i mi tim mladim ljudima moramo omogućiti uvjete zbog kojih će oni htjeti ostati raditi ovdje, zbog kojih će htjeti dalje graditi zemlju. To je, na primjer, jedan od jako dobrih razloga. Nove generacije koje dolaze, one su puno osvještenije po pitanju ravnoteže života i posla i one upravo traže poslodavce koji će im to omogućiti. I ove kompanije sa najnaprednijim praksama, kao što je primjer ove dvije prve Mumforce kompanije koje imamo, su upravo kompanije koje to omogućavaju. Kad sam spomenula u prilogu kriterije koji se treba zadovoljiti, kako izgleda u stvari certificiranje? Na temelju čega se procjenjuje je li neka tvrtka, organizacija, bila to državna ili privatna, treba dobiti takav certifikat? Pa, osnovni kriteriji su odnosi prema zaposlenicima, što uključuje prikupljanje povratnih informacija od zaposlenika koliko su oni zadovoljni sa sustavom, pravodobno informiranje zaposlenika o svemu što im je na raspolaganju. Zatim je tu pitanje fleksibilnih radnih aranžmana, znači onoga što im se omogućuje, jednaka mogućnost napredovanja, rasta edukacije, osobnog i profesionalnog razvoja, onda uvjeti na radnom mjestu, znači servisi, dodatni servisi koji se nude, koji su servisi podrške i radno mjesto kao takvo, znači okruženje u kojem rade. To je onako ugrubo rečeno i sad svaki od tih kriterija ima svoje podkriterije koje treba razraditi do kraja. Gospođo Šarić, jeste li vi tražili od početka ovako radno mjesto, ovakvu radnu sredinu ili se to srećom dogodilo da ste našli ovakvu tvrtku koja pruža takve uvjete? Da, ja sam tražila takvo radno mjesto, ono što je bilo dobro da sam na kraju i dobila takvo radno mjesto. Znači, u jednom trenutku života kada sam ja postala majka, ja sam znala tada što želim. Ja sam htjela raditi u dinamičnom okruženju. Ja sam po struci inženjer elektrotehnike i htjela sam ostati u tom svijetu gdje uvijek morate biti pratiti trendove, znači ne možete zaostajati, a s druge strane to su i majčinske obaveze, želite biti i sa djetetom. I ja sam onako na neki svoj osjećaj osjetila da bi Vipnet mogao biti jedna takva kompanija i zapravo se to i potvrdilo. Znači, meni je tu bilo omogućeno da polako preuzimam određene funkcije, da moja karijera napreduje onim tempom kako sam ja osjećala da je to najbolje. Je li bilo ikad dileme između toga obitelj ili karijera? Jeste se našli u tom nekom takmacu stvari? To je česta dilema, ali meni se nije dogodila. Ja sam imala tu svoju viziju od početka da želim pokušati jedno i drugo. Kako su stvari napredovali, da sam ja to i mogla polako ostvarivati u svu potporu i poslodavca i obitelji, ta dilema se nije nikad materializirala. Znači,
iako je postojala, bila je minimalna. Tako da je to sredina stvarno gdje sam se ostvarila. Gdje ste našli svoju sreću, u stvari, i poslovnu i privatnu. Htjela sam pitati vezano za samu sredinu traženja, procjenjivanja, malo smo govorili o tim kriterijima, ali kad govorimo baš o ženama, žene su na neki način specifična, imaju specifičnu situaciju, ali ipak više se brinu o obitelji, a i također žele ostvariti se u karijeri. Kakva je praksa? Kakva je u stvari svakodnevna praksa u Hrvatskoj? Pretpostavljam da nije ovako idilična kakva bi trebala biti u ova dva primjera. Pa da, nije u Hrvatskoj, nije baš ni u ostatku svijeta. Ne kaskamo mi previše u tom dijelu, zbog toga što mi imamo djelomično i neko nasljeđe u kojem su žene na tržištu rada. Znači, mi nemamo tradicionalno žene koje su ostajale kod kuće, nego imamo više od zadnjih 50 godina kad se žene motiviralo da budu na tržištu rada. Ali ono što je činjenica da uz sve napore koje organizacija ima puno organizacija koje kroz svoje sustave ljudskih potencijala zaista vode brigu o zaposlenicima, omogućuju jednaku mogućnost napredovanja, edukacije, ali je u neformalnom okruženju se to zapravo ne poštuje. I onda to je pitanje stavova. I onda nekoga ko ne očekuje, neko će postati majka, žena će postati majka, što znači da nje sad neće biti zbog toga što će biti na porodiljnome, da će vjerojatno čuvati trudnoću, onda njoj nećemo baš dati sad mogućnost napredovanja, nego ćemo vidjeti da se ona još dodatno dokaže. Tako da žene uvijek moraju ulagati dodatni napor da bi došle do tih pozicija koje su zapravo muškim kolegama dane same od sebe. I u tom zapravo više je naglasak možda na tom neformalnom dijelu koji još mora biti podržavajući i u kojem kompanije onda zaista moraju osigurati da i on funkcionira, a ne samo formalni. Gospođo Šarić, kad govorimo o primjerima, vi ste evo majka, imate jednu u stvari visoku poziciju u tvrtki u kojoj radite. Koji još primjeri, kako to izgleda u stvari u praksi? Što to vama ta sredina nudi da vi možete biti zadovoljan zaposlenik? Da, mislim, to je tema o kojoj sam dosta razmišljala jer se zapravo nalazim svaki dan u njoj. Ja ovako razmišljam, država, Hrvatska i bilo koja druga postavlja određene zakone koje daju nekakav minimum koji osigurava čovjeku da je čovjek, znači prava i poslodavca i zaposlenog. To je nekakav minimum i tako ga treba promatrati. Onda dolazi poslodavac koji može učiniti više. Znači, poslodavac koji može stvoriti takav okvir da vi kao zaposlenik dobijete više, da se bolje osjećate i samim tim date više i na poslu. Tako konkretno, recimo u Vipnetu jednostavno su se osluškivale potrebe. Kad je došlo vrijeme za jaslice, dobili smo jaslice, dobili smo vrtić. Vi danas imate situaciju da je moguće u Vipnetu sasvim normalno otići na sat oglednog plivanja sa svojim djetetom u vrtić, u bazenu za vrijeme radnog vremena. To je stvar koja je, rekla bih, normalna. I sada dolazite do nekakve treće razine, znači nakon ovih zakonskih okvira, pa onda poslodavac dodaje nove standarde, dolazite do kulture jedne kompanije, gdje više ne govorimo o pravilima, nego o životu, o svakodnevnom ponašanju, gdje su određene stvari normalne. Normalno je da ste vi kao majka prihvaćeni, normalno je da u određenom trenutku izađete sa sastanka ako je hitna situacija, normalno je da odete doma, normalno je da ste na porodiljnom. Te stvari su sasvim normalne. Kad ste dosegli tu razinu, tu se razlikuje jedna sredina od druge. I to je nešto posebno. Da, ovo što sad vi govorite da je normalno, postalo je u našoj državi nenormalno, ali to se sve stavlja u neku drugu poziciju, puno više u današnjoj praksi nego zato i takvih malo primjera. Tako, nažalost, poslodavci zapravo to ne vide kao ulaganje koje njima donosi također korist. Jer vi kad imate osobu koja je sretna, zadovoljna, majku koja može svoje dijete vidjeti praktički na igralištu ispred firme dok radi, pa to je jedan poseban mir gdje vi onda možete se posvetiti poslu. To je korist i za poslodavce i zato mislim da je ova akcija vrijedna da ukaže da je i poslodavcima važno da imaju motivirane i zadovoljne zaposlenike. Spomenuli smo ovu priču o Njemačkoj, kako postoji državna čak agencija koja se brine o tome da promovira, znači država sama promovira takav jedan projekt. S druge strane čuli smo vapa iz Ministarstva rada i mirovinskog sustava da državna uprava neće nikad možda doživjeti takve uvjete. Sad, je li to moguće? Što se treba napraviti u stvari da bi se postigli ti uvjeti i na državnom i na privatnom?
Pa treba nam prvo razumijevanje države da omogući državnim tvrtkama da sudjeluju konkretno i u ovom projektu. Dakle, ima li interesa ili postoji li interes? Postoji interes sa strane Postoji podrška od ministarstava? Postoji podrška od ministarstava i mislim, meni osobno i sam ministar rada, kad sam ja počela predstavljati projekt, rekao da bi trebalo vidjeti koje su to državne tvrtke. I ja ću njemu ponovno pokucati na vrata i ponuditi to državnim tvrtkama. Ne zaboravlja se. Tako da, ali treba se i dalje raditi, možda osvještavati i nas same. Znate što, državne tvrtke, dakle one koje su opstale, su tvrtke koje dugo posluju na tržištu i one imaju veliki broj praksi implementirano, da se to ne zna, odgovornih praksi implementirano u području upravljanja ljudskim potencijalima, da se to nedovoljno zna. Tako da vjerujem da ćemo ostati iznenađeni ako nas puste da radimo s njima. Gospođo Šarić, vi ste također, rekla sam na ovoj odgovor na jednoj velikoj poziciji, kako je u stvari upravljati sa tako velikim jednim odjelom korisničke službe? Pretpostavljam da je to jedan od najdinamičnijih službi. Je. Služba za korisnike je tu zbog korisnika. Znači da smo mi dostupni, i to je specifično ovog posla, 24 sata, 7 dana, 365 dana u cijeloj godini, uvijek smo tu, uvijek radimo. To podrazumijeva da mi imamo smjenski rad. Mi o tom dosta razmišljamo i nama je jasno da je zaposlenicima užasno važno na vrijeme reći koje su njihove smjene, kako si mogu bolje isplanirati svoj naredni mjesec. Znači mi tu idemo izvan nekakvih normalnih zakonskih okvira, idemo korak dalje, pokušavamo što ranije napraviti te rasporede. Dalje, jako vodimo računa o tom da majke sa manjom djecom, da samohrani roditelji su ti koji biraju vrijeme i smjene koje žele raditi. Mi smo tako uveli čak 20-ak smjena kroz cijeli dan, gdje se čak prilagodimo i po satnici na neki način, jer nam je užasno važno da ljudi kad dođu na posao da su smireni, da im je sređena situacija i kad su tamo onda su posvećeni poslu. Specifičnost tog posla je tolika da smo mi zapravo, da bismo pokušali što više izaći u susret zaposlenicima, imamo čak posebne softvere, imamo posebne alate koji nam pomažu i koji na kraju računaju da li smo i koliko uspjeli da pogodimo želje svih. Znači kad se hoće, onda se i može. Ja mislim da se može, bitno je shvatiti da je to važno. Da je to postavak. Sutra nas čeka Međunarodni dan žena. Koliko smo mi kao žene uspjele doći u taj ravnopravni položaj? Koliko napredujemo po vašim mišljenjima? Ako bavite se takvim stvarima, na neki način daje vam uvid u cijelu sliku u društvu. Pa, ovisi na koju točku gledamo. Ako gledamo na točku od 40 i neke godine prošlog stoljeća, onda smo napravile puno. A ako gledamo na točku od početka 90-ih, mislim da smo ipak otišli malo prema tradicionalnom društvu i tradicionalnom, takozvanom tradicionalnom modelu žene. Tako da smo, ako govorim u Hrvatskoj, mislim, mi na sreću smo ipak u razvijenim ili razvijenijim državama svijeta u kojima su prava žena vrlo visoka. Što se mislim, prava kao takva, se opet se vraćamo na ono neformalno i u praksi kako to zapravo funkcionira. Što vi mislite, gospođo Šarić? Pa ja mislim da zapravo smo mi tu kao žene užasno važan faktor i da smo mi te koji trebamo promicati, evo i nas tri večeras, koji trebamo to jako promicati, ali svaki dan i svojim primjerom. Mi smo, evo konkretno ću ispričati možda nekakvu plastičnu situaciju. Prije par dana mi smo imali jedan sastanak menadžmenta gdje je sin nazvao kolegu i bio je problem u lopti. On je morao donijeti loptu na sat tjelesnog, on je to zaboravio i sad je zvao u panici i mi smo sad primijetili kolega je u panici, jednostavno vidite da nije više koncentriran. Mi smo se jednostavno dogovorili u par minuta, odi doma, riješi, donesi tu loptu i onda idemo dalje. I stvarno je tako bilo. To je nešto što svi možemo napraviti svaki dan. To nisu velike stvari, a one će nas dovesti tamo gdje želimo. Mam force u prevodu znači na neki način majči se snaga, izgleda da će biti nezadrživa možda u ovim projektima našim. Hvala vam lijepo što ste bile gošće govornice večeras. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, toliko od nas večeras. Lijep pozdrav.